Arhivska građa Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju mora da svoje mjesto nađe na lokacijama i u strukturama koje pripadaju entitetima, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. On djeluje kao muslimanski predstavnik, on nije predsjedništvo, tako da je to irelevantno što vam govori. Bez odluke predsjedništvo čak nije ni nadležno da to rješava pitanje. Arhiva je pitanje kojim se bavimo duže vremena i on mora da se nađe tamo na lokacijama i strukturama koje pripadaju entitetima, jer su na taj način uvođene tamo gdje je činjeno, a ne da to običira. To je stari zahtjev muslimana u Bosni i Hercegovini, ništa novo. Prema tome, on samo reciklira te neke zahtjeve koji su ranije ili umrtvljeni ili nisu mogli da se riješe, ali u svakom slučaju. Irelevantno je da samo jedan član predsjedništva se nešto raspisao, nešto on misli da treba, evo nek radi, sam da vidim šta će uraditi, neće ništa uraditi.